Riječi nose moć svih naših trenutaka. Ponekad nismo svjesni koju moć imaju naše riječi, kako one mogu ohrabriti, potaknuti, nasmijati, dati vjetar u leđa, raširiti krila, potaknuti maštu, buditi kreativnost, biti utjeha. Riječ je naša snaga godinama, stoljećima. Riječ posjedujemo u istom obliku od davne prošlosti. Ne možemo bez nje u našoj sadašnjosti, te nikakva tehnologija budućnosti ne može zamijeniti živu riječ. Danas ćemo vam predstaviti upravo moć naših riječi putujući kroz vrijeme. Dočarat ćemo vam trenutke prošlosti koji su daleko iza nas, ali nisu zaboravljeni. Prenijeti vam energiju šarolike sadašnjosti te potaknuti da s ljubavlju gradite mističnu budućnost. S jedne strane je ogledalo prošlosti, u sredini šarena... Radost mi je i zadovoljstvo vidjeti vas i pozdraviti vas na danu naše škole. Pozdravljam sve učenike, učitelje, roditelje, radnike škole, umirovljenike. Pozdravljam sve članove vijeća roditelja, školskog odbora. Pozdravljam našeg župnika kojeg nema, ali ga svejedno pozdravljam. Pozdravljam moje prijatelje i kolege ravnatelje. Hvala vam što ste tu i što pružate ovu podršku. Hvala, znate koliko je teško stajati ovdje. Nadalje, pozdravljam našeg načelnika općine i njegovu predsjednicu mjesnog odbora, što su također s nama ovdje. Trebala je s nama ovdje biti i pročelnica ureda za obrazovanje, šport i kulturu, ali izgleda da nije stigla zbog nekih drugih obveza. Pozdravljam i sve vas, prijatelje naše škole, što ste došli ovdje da uveličate ovaj naš dan. Ovu priliku kod pozdravne riječi koristim. Rekao sam nešto važno, nešto veliko i snažno. Rekao sam riječi neke, velike poput rijeke. Rekao sam što sam znao, misli, suze, osjećaje. Sve sam ovo tebi dao. Rekao sam srcu umu snazi, da sam uvijek u nekoj fazi. Fazi sreće, fazi boli, ali fazi koja se uvijek voli. Rekao sam nešto važno. Govorim ti nešto lijepo, nešto duboko i snažno. Govorim ti svakog dana, svakog sata. Govorim ti, ti slušaš, moje misli promišljaš i kušaš. Govorim ti, ti me pratiš, ja te molim da te shvatim. Reći ću ti svakog dana, ti si moja važna brana. Reći ću ti, ti ćeš slušati, ti ćeš biti, postati, voljeti. Reći ću ti da si važan, da si snažan. Reći ću ti svakog dana da sam i ja tvoja brana. Rekao sam nešto važno. Govorim ti opet snažno. Reći ću ti svakog dana. Ja sam život, ja sam on. Ja sam ovaj trenutak i poznajem vas svaki kutak. Ja sam bio, jesam i bit ću. Jednostavno život i sve tvoje trenutke uvijek voljet ću. Thank you.
zakrpalo, ogladnit ćete. A ovo što imamo za ist, jeba će izgurat cijeli dan. Ko zna od nas ko danas zna? Jučer je bilo dobro, smo radili kod gospodina, a ko zna ko će nas danas izgurat? Jučer radila kod gospodina, već niko nije trebao. Načelnica, žena je jučer upala kad se vraćala prošle. Sumnjam da će me danas trebati, a jučer je rekao da će vrati. Jeste čuli šta Joza kaže? Gdje je to upala načelnica? Ma hvatana je, jučer je odala kroz Butumov sokak, pa se nakao šoljila i sastavila se kod daska. Dva vojnika se odmah potrčala da ih podignu, ali načelnik je do tad sam podigo. Da, predraga je. Jučer je mog joj samo obišla. Načelnik ga ti kod njega radi, a ona radi je izabrala peru. Trebala pomoć, pošla se do načelnice. Dala mi meni, kazala da povedem te izluče. Nisam pošla tražiti posla, već pomoć, pošla sam bez posla. Jesmo velečasni, kako da ne, spremi smo za posao. Ne pero, otvori trepu da vidimo koliko radnika danas trebamo. Drogi velečasni, danas trebamo jednog čovjeka i jesi siguran, danas planiram završiti sve oko i iza crkve, a popodne kad se malo smiri, planirao sam preći na Rastić. Dobro onda, ali ako do zdravomarije ne dođe odmakane do pola Rastića, sutra će mi tvoj matko i tvoj namuđale. Nije problem, znam da ga nikad do sad nisam pokrešio svoj. Da, nisi ti ko onaj Perića. On nije znao koliko ljudi treba za pokupit lemožinu, a kamo li za pogosit livadu. Dobro onda, da vidimo, ko jučer nije radio? Pa je u ostali gazdi način što jedan na žitu koja se neće da uzimaju. Pa kako ćete vi preživiti? To ne. Svaka skupina će imati jednu ženu koja će sve to voditi i zapisivati. Ako neko
skupini ima puno žena, mogu se podijeliti u dvije grupe. Moje rano, a polako. Danas ću ja predmoliti kako bi Bog čuo naše glase. Ako ne, jedino ćemo se tako moći spasiti od ove poslašnje što nas napada. In nomine Patris, et Filius Sancti, Amen. Credo in Deum Patrem, Omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, et in Iesum Christum Filium Eius Unicum, Dominum Nostrum, qui conceptus est de Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sum Pontio Pilato, crucifixus mortus et sepultus, descendit ad infernos, tertia di resurrexit a mortis, ascendit ad celos, sedet ad dexteram de Patris Omnipotentis, in deventus est judicare vivos et mortos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem Remissionem Peccatorum, Carnis Resurrectionem, Vitam Eternam. Jesi li ikada u ranu zoru slušao rzanje konja na paši i u praskozore video ergelu gdje hrili kući s mladićem što jači na čelu? To je moje selo. Jesi li ikada na podenom suncu snopove žita vezao, raspucanu zemlju znojem zalivao, a pjevao? To je moje selo. Jesi li ikad u smiraj dana vidio povratak stada sutvaja, kako mirno u redu prolaze selom do svojih staja? To je moje selo. Jesi li ikad u pozne sate noću slušao laganu pjesmu momačku, kad zagrljeni šorom pjevaju, a krišom se šalupi otvaraju? To je moje selo. Jesi li ikad gazio do koljena rosu i oko je rastao kukuruza udisao, što žutim prahom ko zlatom posutu kosu pokriva polje i bljeska na ranom suncu? To je moje selo. Jesi li ikad noću u rakiju peko i ukradenu kokoš komšio kretao na ražnju i šale uz kazan s društvom zbijao? To je moje selo. I ne pitaj me više ništa, ni riječi više protiv sela. Ne diraj naše običaje i kirmaje, svinjokolje, svatovi i sjela. To je moje selo. Ti u Europu idi i žuri, a ja ću kad stignem, polako. Jer u srcu nosim pregrš nasljeđa što se ne može ostaviti lako. A to je moje selo. No danas smo se okupili ovdje kako bismo upravo tri stvari ili riječi pokušali pokazati u drugačijem svjetlu. Neka malo samo stvar ili predmet, hrana ili obrok, prirodna pojava. No neka malo može značiti više, može biti tužno ili sretno, ili čak nešto što je zauvijek promijenilo njihove živote. Poslušat ćemo sada priče koje svjedoče upravo to, da ono što nas svakodnevno okružuje možemo promatrati i na drugačiji način, samo ako to želimo. Zovem se Amanda.
Sve počelo u 7. razredu. Imala sam tad 12 godina. Kada sam prvi put s prijateljima pričala putem web kamere. Željela sam biti in, pratiti trendove, biti aktivna na svim društvenim mrežama. Nažalost, grešku sam počinila kada sam se slikala u kupaćem kostimu. Ponosna na svoj izgled, objavila sam tu još mnoštvo svojih fotografija. Skupljala sam sve veći broj smajlića, lajkova, prijatelja. Nakon otprilike godinu dana, preko Facebooka mi se javio jedan dečko. Nekako je došao do mojih fotografija i znao je sve o meni. U koju školu idem, kako mi se zovu prijatelji, roditelji. U početku mi se činilo bezopasno komunicirati s njim i bolje ga upoznati, sve dok moj život nije krenuo nezgodno. Moje fotografije je preradio u Photoshopu ili nekim drugim programima. Počeo ih je slati mojim prijateljima, a neke je poslao čak i mojim učiteljima. Tada je počelo to, strašna riječ koja počinje slovom Z. Da, sada je mogu izgovoriti. Tada je počelo zlostavljanje. Najprije od strane mojih prijatelja, a potom se, kao i moje fotografije, raširilo na cijeli internetski prostor. Osobe koje su mogle ili nisu mogle znati baš ništa o meni, da sam ja samo dijete, obično dijete koje voli obične stvari, da sam ja samo dijete kao i svako drugo dijete i da u meni kuca srce. Sve osobe koje su to mogle ili... Jeste li si kada zapitali zašto ljudi vole jesti sendviče, kako i na koji način ih prave i postali razlika između domaćih i kupovnih sendviča? Razlika između domaćih i kupovnih sendviča. Pitanje koje mi neprestano prolazi kroz glavu. Moji roditelji nisu uvijek imali novca da mi daju da se kupim učinu. Pa sam često nosila i sendvič od kuće. Možda to čak i zdravije, možda čak i bolje za mene. Ali kada vam djevojčice koji idu s vama u razred, svaki dan pljuju u njega, vjerujte mi, promijenite mišljenje. Zovem se Ivana, imam 14 godina. Koji kilogram viška i dosta bubuljica po licu? Pa naravno, moji roditelji nemaju novaca i često nosim odjeću s pijace. Sve se u razredu da netko pljune u sendvič. Zar ne? Još na samom početku školske godine, popularne djevojčice su se počele kupljati. Imale su svoje grupe, a nas kad smo bile drugče nisu željele u društvu. Odbacivale su nas. A ja, pošto sam se naglo udebjela u 7. razredu, često sam zadobivala ružne nadjenke. Poput debela krava, hodajuća čilja ili debela palinčura. A još su se svakodnevno rutinu uvele da mi pljunu u sendvič. Sigurno se pitate zašto to nikome nisam. Hoćemo li se vidjeti na nebu? Hoćemo li se vidjeti na nebu kada se ja ubijem, a ti ubiš? Mrtav hladan sam jednog dana upitao oca. Šokiran mojom izjavom, počeo je otpetljavati klupko mog zanašnog života. Nit po nit, on je otpetljavao sve ono što je mjesecima bilo duboko sakriveno u meni. Svaki moj dan je započinjao jednako. Buđenje, doručak, odlazak u školu. I tu udarci pljušte. Osjetim noge na svojem tijelu. Pljuvačka i urin, curi, ne. Ne čujem uvrede, ali udarci me bole. Želim ići kući, ne želim više biti ovdje. Trnem se, ustanem, više ih nema. Potresam prašinu sa sebe, uzimam torbu, idem u sat kao da se ništa nije dogodilo. Učiteljica me dočekuje s osmijehom na licu. Nema pojma da sam upravo zaradio više modrica nego što ću petica ikad u životu. Sat je prolazi. Tu sam siguran. Ali kada čujem zvono velikog odmora, znam, opet kreće. Više nije samo obrok. Nadamo se, kako smo uspjeli pokazati, da nositi ružičastu majicu ne znači samo na jedan dan istaknuti odabranu boju. To znači podijeliti sendvič svoj matko to želi ili mu to treba.
To znači svaki dan gledati svijet ružičastim očima i snagom volje, uma i srca. Izbrisati riječ nasilje iz svog rječnika. Samo dobre stvari. Yeah.
Ako mi žalca ovoga moga, pogledaj mačka onog brkatoga, već satima u hladu drema, taj posla nikada nema. Ako ima, to je hvatanje miša, kad ga pojede, opet ne radi ništa. U našem ravinjaku uvijek prvi, posla ima za sve, u radu smo prvi. Ne kaže se uzalud, vrijedni kao mravi, primjer smo svima, graditelji pravi. Kod nas nema nemarnih i ljeni, kod nas nema danguba i nezaposlenih. Ipak poželim ja malo odmora, ah, što mravnjak nije u blizini mora. Abecedu znam po redu, glava mi je kao spužva, o znanja mi u njoj gužva. Moju malu maštu dira, čaroban baletira, prosuo se sunčev sjaj, uskoro je školi kraj. Prijavio na kviz. U kakvoj su vezi znanje i kosa? Znaš da ne znam prirodu dalje od svog nosa. Nije teško, dijete drago, samo ti uči. Lako je reći drugome da se muči. Pa ne želiš valjda na kvizu biti zadnja? Ali pojma nemam o klijanju i sadnji. Ako ne budem zadovoljna kvizom, mogu se ponositi svojim novim frizom. Yo le entiendo lo que pasa, sin embargo sé.
učenici 7. B razreda za ostvareno prvo mjesto na županijskom natjecanju iz povijesti Eleni Janković. Njezina mentorica je Antonija Jagodar. Učenici 7. B razreda za sudjelovanje na državnom natjecanju iz likovne kulture Leoni Čelebija. Njezina mentorica je Alena Martinović Milauznić. Pohvale za odličan uspjeh od 1. do 8. razreda dodjeljuju se sljedećim učenicima: Maja Kaorin, 8. A razred; Dajana Ivičić, 8. B razred; Mihajla Mateša, 8. B razred; Nija Rukavina Lalić, 8. B razred; Kristijan Katanić, 8. K razred; Sljedeći učenik dobiva pohvalu za dvije kategorije: za odličan uspjeh od 1. do 8. razreda te za izniman uspjeh na matematičkom natjecanju Klokan bez granica, Marko Andrić. Njegova mentorica je Marija Rendić. Pohvalu za izniman uspjeh u likovnoj stvaralaštvu dobivaju Tamara Šoštarić, Petra Jagodar, Josipa Bobošević, Dvina Dobrić. Njihova mentorica je Alena Martinović Milauznić. U istoj kategoriji nagrađuje se Jena Mator, njezina mentorica Julijana Kolundžić. Pohvalu za izniman uspjeh u glazbenom stvaralaštvu u izvanškolskom djelovanju dobiva Lovro Dražić. Polako od prošlosti preko sadašnjosti stigli na prag budućnosti. Monolog sreće. Ja sam sreća. Živim u svakom srcu djeteta i svakoga onoga koji me želi. Moja sreća svakog želi. Mene čini sretnim dječji smijeh i nasmiješena lica, ali ne ona koji se smiju samo na slikama, nego onima koji se smiju i srcem skače od sreće, to me veseli. Nije lako biti sreća, u tolika srca raditi sreću, ali potpora u tome i snaga mi je dječji smijeh. Moja sreća raste, moja sreća svakog poziva na gozbu, sreću i smijeh. Moja sreća svakog ratnika poziva i svakoga zločestoga da živi u sreći umjesto da stvaraju mržnju i rat. Zašto svi ne dođu živjeti u sreći?